priča da je logo BMW-a nastao crtajući lisu zrakoplova koja sječe zrak prilikom leta nije ništa drugo nego mit, koji je nastao zbog ovog reklamnog postera iz 1929. Sam mit je izreklamirao i Hollywood u filmu Tražeći Forestera, u kojem se glavni junak pravi važan svojim znanjem o nastanku loga. No, iako je istina da je BMW u svojim počecima radio motore za avione, njihov logo nastao je kada su preuzeli tvrtku RAP, čiji se izgled loga svidio ljudima iz BMW-a. Preuzeli su okrugli dizajn RAP-ovog loga i preuredili ga svojim potrebama, a crnog konja su zamijenili stavivši plava i bijela polja, to jest boje bavarske zastave u kojoj BMW djeluje. Iako ova priča nije toliko zanimljiva kao ona prva, barem je istinita.